Molim vas da pošaljete nekoga ovdje u Bana Jelačića 17, čovjek nam je unutra. Muškarac koji je život ove obitelji pretvorio u noćnu moru. U posljednjih mjesec i pol dana ova se situacija ponavlja 9. put. On je priveden od policije i za sat i po vremena policija ga je pustila i on se ponovo vratio. U stan koji je njihov, urednih papira u vlasništvu ove obitelji već petu generaciju, a oni nemoćni. Baš igra živaca. Mi unutra, on vani, mi vani, on unutra. Zapetljani u gordijski čvor zvan Hrvatski zakoni. U scenariju toliko nevjerojatnom, ali koji se već sutra može dogoditi i vama. Mislim, nije mi jasno da mi u ovakvoj državi živimo, da njega štiti u svim segmentima, a nas jednostavno ne doživljavaju uopće. Šta se treba dogoditi da se stvar promijeni, da stan dođe u jedine zakonite ruke, vlasničke ruke? Vratimo se na početak, prije više od 130 godina, kada je Anamarijin pradjed kupio tek izgrađenu kamenu zgradu u središtu Splita, svega nekoliko koraka od prokurativa. Na trećem katu je stan od 103 četvorna metra. Nakon završetka Drugog svjetskog rata, u njega su useljeni stanari. To je tada bio takav običaj, protiv volje vlasnika stana. Znači, nekome se rješavalo stambeno pitanje. U njemu od tada živi obitelj koja uživa status zaštićenog najmoprimca. Plaćaju režije i rentu utvrđenu zakonom. I dok je tako, u stanu mogu biti dok su živi. 2019. stanar koji je tu imao status zaštićenog najmoprimca gubi taj status neplaćanjem zajamčenog najma i režije. Ona i sestra Elda pokreću ovrhu. Dobili smo rješenje o deložaciji 4.5. Dolazimo sa sudskim izvršiteljem, policijom. Naišli smo na jedan veliki nered i kaos u stanu. Od zaštićenog najmoprimca ni traga ni glasa. Kako su doznale poslije, u stanu navodno nije živio već nekoliko mjeseci. Ali stan nije bio prazan. Osoba koja je tu protuzakonito po bilo kojoj osnovi zatečena, a nije bila u nikakvim sudskim papirima i procesima, tu je nalazimo i ona odbija napustiti stan. Mučne su scene trajale neko vrijeme, sve je bilo puno policije. Muškarac, kako nam kaže Ana Marija iz sumnjivog miljea, odbijao je napustiti stan. Policija ga je na kraju uz prisilu odvela. Pred sudskim izvršiteljem i policijom, znači bravar službeni, mijenja blindo bravu, stan se zaključava, mi dobivamo ključeve, sestra i ja, i niko više. I odlazimo. Ovrha je, pravno gledajući, time uspješno provedena. Stan predan u posjed vlasnicama. No njihovi problemi tu zapravo tek počinju. Jer nekoliko dana poslije muškarac kojeg je policija odvela opet je u stanu. Od tada do dana današnjeg 8 puta ta osoba bez ikakvih prava provaljuje u stan. Provaljuje u stan. Znači provaljuje blindo bravu i sve sljedeće brave koje smo mi mijenjali. Kako je nešto takvo uopće moguće i kako je on još uvijek na slobodi? Pitanja smo postavili nadležnoj policijskoj upravi. U odnosu na navedenog muškarca, tijekom lipnja smo proveli 2 istraživanja vezana uz kazneno djelo narušavanje nepovredivosti doma i poslovnog prostora, te smo kaznene prijave podnijeli nadležnom državnom odvjetništvu, a u jednom slučaju smo ga priveli na općinski prekršajni sud zbog postojanja osnovane sumnje u počinjenje prekršaja iz Zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira. Rade tvrde nam sve što mogu u okviru zakona i svojih ovlasti. Da u takvim slučajevima policija ne može baš puno, potvrđuje nam i odvjetnik Boris Makarović. Ja bih se mogao složiti, znači da je zaštita te imovine u vidu neovlaštenog ulaska u privatne stanove i kuće dosta limitirana u dijelu gdje se postupa po službenoj dužnosti. Kakav je to zakon koji štiti osobu, provalnika koji ulazi u nečije vlasništvo, nabija račune za režije od 10.000 kuna koje ne plaća, zbog kojih vlasnicama prijete ovrhe? I trebamo li zbog takvih zakona svi strahovati da nam netko dok smo na poslu ili putovanju uđe u dom, vikendicu, apartman?
ukoliko se on samo useli, tada je po meni dosta teško ishoditi nekakvu policijsku zaštitu u kaznenom postupku i slično. Tada zapravo se zaštita svodi na nekakvu privatnu inicijativu, privatne postupke u vidu onoga što sam rekao. Znači u vidu pokretanja parničnih postupaka, dopuštene samopomoć, a sve to je jedan angažman koji pada na teret vlasnika. Drugim riječima, država vas neće baš zaštititi. Od sulude situacije u kojoj su se našli, nevjerojatnija je samo drskost njihovog neželjenog stanara. On je priveden od policije i za sat i po vremena policija ga je pustila i on se ponovo vratio i naprosto ušetao u stan kao da se vraća na svoje. Bila je moja sestra tu između nje i ovih što su čistili stan, ušeta u stan sa potpunim pravom kao da mi njega ometamo u privatnom posjedu. Eto, takva je bila situacija. Vrlo neugodna i on je čak nekako zaprijetio implicitno što mi tu tražimo. Sve se na sličan način odigrava i pred našim kamerama. Policija izlazi na teren 9. put. Odlaze do stana, a Anton pred zgradom i ovoga puta strpljivo čeka. Ako je on gore, onda će ostati sigurno jednu 15-20 minuta, možda i pola sata. A ako nije, onda bi se morali vratiti sad svaki čas. Policija je obavila svoje. Odlaze, a oni i ovoga puta ostaju kratkih rukava. U svoj stan ne mogu, baš kao ni riješiti svoje egzistencijalno pitanje. Da ironija bude veća, Elda je podstanar. Ana Marija na rubu snaga. Nekako, glede toga, sam više na rubu strpljenja, na rubu snaga u ovom segmentu, a onda vam to vuče i rub snaga i na drugim poljima u životu, jer sve je povezano. A tamo ne smije pasti. Brine o 93-godišnjem potpuno nepokretnom ocu. Stari sin dijete s poremećajima i spektra autizma. A unatrag 3 godine suprug Anton zbog infarkta oba oka gotovo je u potpunosti oslijepio. Sve ovo što se događa posljednjih mjesec i pol za nju je jednostavno previše. Ne mogu vjerovati da ga zakon štiti. Ali što drugo mislite? Ne bih rekao da on ima neko pravo, ali možda je država tu ostaje pasivna, pa u dovoljnoj mjeri ne štiti građane na način da eto sada policija dođe i iseljava. Nažalost, malo je toga što mogu učiniti. Rok za takozvanu dopuštenu samopomoć, zakonom predviđenu opciju za ovakve slučajeve u kojoj na svoj trošak mogu angažirati zaštitare, bravare i uz javnog bilježnika preuzeti posjed, za njih je istekao. Preostaje im da sudskim putem, podizanjem privatne tužbe, pokušaju riješiti problem. Skupo plate da uđu u posjed stana čiji su vlasnici 1/1. Osjećam se vjerojatno kao što se osjećao junak romana Kafkinog Proces. Ja samo znam gdje je pravo, a gdje je pravda, voljela bi da to doznam vrlo u što kraćem roku. Cijelo to vrijeme on ne samo da živi u njihovom stanu, nego i nabija režije. Troškove koje ne plaća, a koji ostaju njima. Iako ga u stanu policija ovoga puta nije zatekla, da su s vlasnicama bili tamo, on je znao. I nije mu se svidjelo. Ja bih vas zamolio da ne maltretirate i ne provaljujete opet. Kamera snima sliku i zvuk kad se već pitate. Snimila je i ovu priču, i više nego prikladnu za rubriku Vjerovali ili ne. Slučajevi poput ovog ne događaju se često, ali mogu se dogoditi, pa i vama. A tada ste, čini se, poput ove obitelji, prepušteni sami sebi.